Škoro mi je jedan vrlo drag čovjek i rado sam slušao njegove pjesme, ali nakon ovoga jednako tako sve te pjesme gube na vjerodostojnosti. Kome je upućena vaša promidžbena kampanja Dolje izdajnici? Ona je upućena onome kome sam već prije govorio, a to je Savez za Europu. Dakle, grupaciji parlamentarnih stranaka, a unutar te grupacije redom kako čine većinu. Dakle, prije svega je to onda HDZ, a završava sa njihovim koalicijskim partnerima SDSS-om. Nije li izdaja ipak malo preteška riječ? Ne bi li vam bilo mudrije da ste našli neki blaži izraz? Svojevremeno ste i za predsjednika rekli da je veleizdajnik. Mi smo svjesni da je izdaja, izdajnik, da su to teške riječi. I nije ih lako koristiti. Mi smo taj pojam koristili 2 puta. Za predsjednika Republike, gospodina Mesića, smo rekli da je počinio veleizdaju iz 2 razloga. Prvo, što je u Hagu svjedočio protiv Hrvatske, na strani haškog tužiteljstva. I to lažući. To se nema drugog izraza osim izdaja ili veleizdaja. Drugi put, kada je dopustio haškim istražiteljima da bez ikakvih kriterija kopaju po državnim arhivima, otvorili su sve od Ministarstva obrane, Ureda predsjednika, obavještajnih službi i nakon toga su počele dolaziti haške optužnice, tim više što je to napravio protuustavno i protuzakonito. Nažalost, drugog termina osim izdaje nema. Za vladu smo upotrijebili taj naziv jedanput, a to je kad je vlada, iako ima uporište u Ustavnom zakonu o suradnji sa Haškim sudom, prihvatila haške optužnice, a imala je mogućnost da ih odbije. Imala je mogućnost ući u spor sa Haškim tribunalom. Oni su bez prigovora, bez protesta, bez imalo pokušaja da spriječe takvu optužnicu, prihvatili tu optužnicu, a u njoj izrekom stoji optužba da je Hrvatska država nastala kao rezultat planiranog etničkog čišćenja, zločinačkog pothvata na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom dr. Franjom Tuđmanom. Nažalost, nakon takvog prihvaćanja u kojem je sudjelovala cijela vlada, ja kad govorim o HDZ, onda prije svega mislim na vladu, ne mislim na cijeli HDZ, jer u HDZ ima puno čestih ljudi, ali politika koja se artikulira čini je dakle, sadašnje vodstvo na čelu sa Ivom Sanaderom, koji je predsjednik HDZ-a. Ta politika je u ovom elementu bila i jest ostala je veleizdajnička, imat će trajne posljedice i zaključno govoreći, kad koristimo te pojmove, koristili smo ih dakle 3 puta, 2 puta za predsjednika Republike, 1 put za vladu, onda to radimo sa vrlo snažnim i neoborivim argumentima. Recite